Bilo mi je 12 godina. Prvi put sam sišao do grada iz mog sela tihog i dalekog. Kad susreto tebe iznenada? Ej, dječačke, uspomene glupe. Mala moja iz Bosanske Krupe. Jesi li me spazila ili nisi? Zbunjenoga seoskoga đaka, svjetlokosog i očiju plavih u oklopu novih opanaka kako zija u izloge skupe. Mala moja iz Bosanske Krupe. Naišla si kao lak oblačak. Tvoj me pogled na tren obeznani zaboravi ime i očinstvo, kako mi se zovu ukućani, iz nevjerih poput sablje tupe. Mala moja iz Bosanske Krupe. Tekli tako gimnazijski dani, uspomena na te ne odsvala. Modra una u proljetne noći tvoje mi je ime šaputala. Lebdjela si ispred đačke klupe. Mala moja iz Bosanske Krupe. Brzo minu naše đakovanje. Lagan leptir sa krilima zlatnim. Ipak tebe u srcu sačuvah kroz sve bure u danima ratnim. Ta sjećanja mogu li da se kupe? Mala moja iz Bosanske Krupe. Sad je kasno. Već mi kosa sjedi. Gledam unu ćuti kao nijema. Zalud lutam ulicama znanim. Sve je pusto. Tebe više nema. Ej, godine nemjerljive, skupe. Zbogom mala iz Bosanske Krupe.